Sutivan, ili kako ga mještani zovu Stivan, malo je pitoreskno i gostoljubivo mjesto koje se smjestilo na sjeverozapadnom dijelu Brača. Renesansne palače, ljetnikovci u baroknom stilu uz tipične dalmatinske kamene kuće čine vizuru ovog mjesta neodoljivim, a njegove šljunčane plaže i kristalno čisto more ono su što mami svakog posjetitelja. Ime je dobio po crkvici Svetog Ivana Krstitelja, a upravo na blagdan ovog sveca općina Sutivan slavi svoj dan. Sutivan je jedno malo turističko mjesto i mi se želimo brendirati kao takvi. Znači, mali, jedna destinacija koja nije potklekla masovnom turizmu, gradnjom tih masovnih apartmana. To smo pokušali napraviti kroz prostorni plan. Druga stvar, želimo napraviti ugodno za život ne samo turistima, nego i lokalnom stanovništvu. Tako i kroz socijalni program gledamo da pomognemo znači ljudima slabije platežne moći. Vjerovali ili ne, u Sutivan doseljava sve više mladih obitelji, zahvaljujući njegovom ugodnom ambijentu i miru koje pruža ovo malo mjesto. Znači, nisu to samo obitelji iz Hrvatske, znači mi imamo obitelji iz Njemačke, obitelji iz Engleske koje čak ovdje idu djeca u vrtići i škole. Znači, nije samo da Hrvati iseljavaju, znači eto, da neko dođe i kod nas iz stranih država. Znači, oni cijene, možda mi to ne vidimo koji smo tu cijele godine, mi to ne možemo biti svjesni. Znači, ono, kad gledate neku tako, sigurno i stanovnici Rima ne vide ono što vide gosti koji su prvi put tamo. Tako i oni cijene taj jedan lagani tempo života. Sutivan se osim titulom ugodnog mjesta za život može pohvaliti i brojnim projektima. Onaj pak najveći je izgradnja vrtića, a početak radova planiran je krajem godine. Projekt je težak 8 milijuna i 700 tisuća kuna. Imamo strašno dobru natalitetnu sliku. Svake godine imamo sve više i više djece u vrtiću i to nam stvara određene probleme. Tako da je izgradnja novog vrtića kapitalni projekt općine Sutivan. Taj vrtić bi se nalazio ovdje u ovome dolcu, na relativno u samome centru. Znači, mi smo mijenjali jednu građevinsku zemlju koja je tamo na periferiji Sutivana. To je isto bio jedan veliki pothvat. Nismo želili neka polovična rješenja, uređenje nekih postojećih prostorija, pa da to imamo sada riješeno za sljedećih par godina. Želimo napraviti jedan vrtić koji će biti dostatan za sljedećih 20-30 godina. Kapaciteta je to za 50 djece. Znači, po svim modernim standardima bit će isto i mogućnost jaslica. Vrtić bi trebao biti izgrađen kroz 2 godine, a da zamišljeni projekti nisu samo prazna obećanja, potvrđuje i činjenica završetka radova na glavnom mulu u Sutivanu. Mul je financiran sredstvima Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije. Projekt je vrijedan 3 milijuna kuna. Trajao je preko godinu dana. Uređen je jedan prostor na rivi, jedan novi ambijent za šetnju, jedna nova pozornica Sutivanske rive. Sad se ide na produženju samoga mosta, uređenje postojećih sistova luka da se može primiti još. Ne želimo sada neku veliku marinu sa nekim velikim brojem vezova, ali eto, da imamo mogućnost primiti bar jedno 10 jedrilica, 20 i da lokalnom stanovništvu isto omogućimo da može držati brodove u samoj luci. Sutivan se ponosi bogatom kulturnom povijesti i pozadinom. Bio je to dom baroknom pjesniku Kavanjinu. Njegova kuća za odmor i dalje je palača vrijedna divljenja. Danas ona čeka popravke kako bi ponovo služila kao kulturno dobro. Kavanjinovi dvori isto će se vjerojatno u sljedećih par godina. To je isto jedan veliki projekat, cirka nekih 40 milijuna kuna za uređenje. Ja mislim da je to jedan od većih i kapitalnih projekata u Sutivanu. Dobili smo 3 milijuna kuna za građevinske dozvole, za obnovu ljetnikovca Kavanjin, za novu knjižnicu, novi turističko-informativni centar, prezentacijske sale, spomen sobu Kavanjina, novo ljetno kino, novi turistički ured. Sutivan je prošle godine na Danima hrvatskog turizma proglašen najboljom autentičnom primorskom destinacijom, no moto čelnih ljudi Sutivana je da uvijek treba težiti višem i boljem. Radi se, dosta se radi, uvijek se može napraviti više i treba težiti da se napravi. Znači, jednostavno sebi treba stavljati neke ciljeve, možda
i koje nećemo moći ostvariti, ali bar da približno budemo tome. A cilj da se svatko tko dođe u ovo mjesto ne može prestati diviti njegovoj ljepoti već je ostvaren. Stoga ne sumnjamo kako je uzrečica "ko ovo more platit" postala učestala među sutivanskim posjetiteljima.